cu sviecio muruci. Falja Isus i Marija. Stalo Isus sviecio na stol. Mama mi šapče kao što u crkvi šapču. Idi s tatom po slanu. To se priliči za najmlađan sin. Sa slanom na plećima tata se provlači kroz vrata. Ja za njim sa svakom slame u rukama. Stalo Isus slavu nasvet kuće. Čestitaju. Na to mladom ljetu, zdravi i veseli, čestiti i bogati. Mama na to kaže. I mi s njima, Bože, daj Marija. Mami držče glas. Sjedamo na slavu, križamo se, vjerujem u Boga. Svijeća žbirka, mami s oči, puna suza. Majko, zašto plačete? Zato što mi je lijepo, zato što se svi kod kuće, zato sam plakala. A jel vi uvijek na banje plačete? Uvijek, ako ste kod kuće, plaćamo od veselja, ako nema nikoga, plaćamo od žalosti.